Kao što znate, mislim u tom smislu sada se prebacuje promet na, čini mi se, na istočni dio, ako se dobro sjećam, Jadranskog mosta, a završio ovaj dio sanacije na zapadnom dijelu. U tome je stvar da Zagreb ima, ajmo i to reći, Zagreb ima samo dva mosta preko kojih vozi tramvaj. Samo dva mosta. I jedan od njih, Jadranski most, mora ići u obnovu koji nikad nije išao od kad je izgrađen. Ide u obnovu zato da bi bio protupotresno ojačen i da ukoliko se dogodi, ne da bog, novi potres u Zagrebu, novi Zagreb ne ostane odsječen od ostatka grada i posebice jer su u sjevernom dijelu Zagreba, sjeverno od obale Save, sve bolnice nalaze. Znači, zbog toga smo išli u protupotresno ojačanje Jadranskog mosta, a ne možemo ga zatvoriti za promet za vrijeme radova, u smislu cestovnog prometa, jer ima toliko malo mostova. Jarunski most, koji smo najavili da ćemo izgraditi do 2028. godine, je u gupu od 70. godina prošlog stoljeća. Znači, preko 50 godina je on ucrtan u gup i nitko ga nije izgradio. Mi ćemo ga izgraditi. Mi ćemo ga izgraditi i imat će i tramvaj. Tako da povežemo Koročansku sa novom nacionalnom dječjom bolnicom koja će se graditi u Blatu. Po najavama ministarstva će početi raditi 2026. godine. Istočni se vraćaju krajem godine na Jadranski most, jel tako? Molim? Krajem godine se vraćaju. Da, znači, ok, možda je istočni obnovljen pa se vraća na zapadni promet, pardon. Znači, uglavnom, znači, cijelo vrijeme smo, prvo smo obnavili prijelazne naprave, pa onda gredni most sami i uvijek smo radili zapadnu stranu tako da možemo na istočno prebaciti promet i obrnuto. Kako bi promet funkcionirao preko Jadranskog mosta, jer se Zagreb sa ovoliko malo mostova to ne može priuštiti. Međutim, ponovit ću još jednom, 50 godina na zapadu grada, kad je izgrađen ovaj most? Zadnjih 50 godina. Hvala.